Dragi gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Lokalno. U 55 minuta koliko nas danas, kao i obično, zajednički čeka, ponovno ćemo se i dobro zabavljati i nešto naučiti, a 12. mjesec je ležarni mjesec kad sažimamo sve ono što smo radili tijekom cijele godine. Danas imamo vrlo zanimljive goste u studiju, ali uvijek su nam zanimljivi gosti. Međutim, evo, nekako ću mijenjati naš običaj da nam je ovo posljednja kava u danu, pa ću reći danas ćemo uz čaj razgovarati. Neka vas to malo zaintrigira kako biste ostali i dalje s nama. Kao i obično, puno dobrih razloga za ostati uz još jednu emisiju Lokalno. U našem studiju u današnjoj emisiji imam odabrane. Ne bilo kakve odabrane, naime to je naslov jedne kazališne predstave u režiji, odnosno naučila ih je to naša poznata glumica iz Virovitičkog kazališta Snježana Lančić. Dakle, predstava se zove Odabrani, a glumci su, odnosno glavni glumci, ovdje sa mnom u studiju Plave televizije, pa krenimo redom još dok su mi u glavi imena i prezimena, jer to su imena koja dolaze i bilo bi dobro da ih i vi, dragi gledatelji, zapamtite. Dakle, Lana Balogović, dobro mi došla. Hvala. Pa onda Melani Viljevac, također, želim ti dobar dan, odnosno bok, dobro mi došla. I Matko Kekes, dobro mi došao i dobro se osjećao s nama. Osjećam se. Zašto ste vi odabrani, Matko? Što sam ja to sad rekla sve na početku? Ni ja se više ne sjećam. Pa, odabrani smo da budemo, ne znam. Ne, nego tako se zove predstava koju ćemo sad predstaviti i koju su mnogi Virovitičani već vidjeli. Inače, ta dramska pričaonica Snježane Lančić koju sam spomenula je itekako poznata i popularna i mnoge veće generacije su velike glumce dale, kao što ćete vi jednog dana postati. A evo, možda Lana, ti nam reci, ti si polaznica 7. razreda, ti si najmlađa danas ovdje u našem studiju i ti si anđel. Tako je. Što je točno u toj predstavi? Pa radi se o dobru i zlu, raj i pakao i radi se o tome da Sveti Nikola i Lucifer odabiru one koje će poći na zemlju. I mi smo bili ti među odabranima, da. I vrag i ja se susrećemo i svako vuče na svoju stranu, odnosno vrag mene želi pridobiti u pakao, a ja njega u raj. I na kraju se ispostavi da vrag postane dobar i pođe sa mnom na zemlju kao anđel. Dobro, ja se nadam da ostajemo pri tome da vrag ostaje dobar, ali ti isto ostaješ dobra. Anđeo isto ostaje dobar, da ne bi samo zamijenili uloge na kraju. Pa uvijek nekako u životu imamo borbu između dobra i zla, pa možda, evo, ko zna. Dosta ste odigrali puno predstava, koliko točno? Evo, možda da sad malo pitamo Melani. Ja sam polaznica od 2014-2015 sezona. Odigrala sam 6 predstava. Znači u svakoj sezoni jednu, ali imali smo još dodatnih nekih predstava. A što se tiče ove predstave o kojoj govorimo, dakle Odabrani? Što se tiče ove predstave, mislim da su nekih 15 predstava odigrane, ali imamo još tijekom ovog 12. mjeseca. To mi je bilo važno za čuti i za reći, s obzirom na to da, evo, nakon što naši gledatelji pogledaju i poslušaju ono što nam vi imate reći kad vas malo kao osobe upoznaju, vjerujem da neće biti Virovitičana koji neće pogledati ovu predstavu do kraja 12. mjeseca. Evo, dakle smo Lana, ovakva anđelica, mala, 7. razred, naravno da je ona anđeo, a ova raščupana, već znamo što si onda u toj predstavi. Inače, ti si polaznica 2. srednje. Da. Pa evo, malo starija djevojčica, kako si dobila tu ulogu? Što je presudila ova tvoja kosa? Pa ne znam što je presudila, ali ne znam. Dobro, dakle, anđeo vrag ovdje u studiju Plave televizije. Sad još samo moramo Matka svrstati negdje. Ja sam vrag isto bio. Ti si isto vrag. Sad imamo 2 vraga i jednog anđela, morat ću se... Ali ja nisam bio odabran. Da. Zašto ti nisi bio odabran? Nisam dosta dobro glumio da budem među boljima. A šalim se, nije zato, pa zbog uloga jednostavno.
Dobro, kad sam razgovarala s vašom mentoricom o tome koga zapravo izabrati iz cijele predstave da nam dođe predstaviti u studiju cijelu dramsku družinu, s obzirom da vas ima više, evo, vaša vas je mentorica odabrala i tebe je Matko posebno naglasila kao nadarenog glumca koji će jednoga dana žariti i paliti ne samo kazališnom scenom, nego ko zna gdje ti sam odabereš da si zacrtaš put. Što ćeš biti? Kad narasteš, već se vidiš polako negdje na daskama koje život znači. Pa, pola, ne znam, onako. Što će presuditi, baš me zanima. Škola. Ili škola. I ti si polaznik 2. razreda srednje škole. I sad me zanima kako uspijevaš uskladiti onda probe, ovo što ima veze sa trenutnim održavanjem predstava i samu školu, obaveze koje dolaze. Pa to mi je zapravo najteže uskladiti školu sa predstavama, jer ono kad su redovne probe to je 1-2 puta tjedno po sat i pol, ali u trenucima kad dolazi baš do mjesec dana prije predstave, tjedan dana prije predstave, to onda moraju biti redovite probe. I zato što su i tonci, to su onda baš, svaka proba je generalna i sve mora proći glatko, uz ton, uz reflektore, uz sve te tehnike i onda jednostavno cijelo kazalište na nogama, pa onda moramo i mi tak biti redoviti i to. I što bolje uspjehe u školi, kako roditelji ne bi rekli nemoj ti meni glumiti, onda ne znam kad mi doma glumiš, a kad si za ozbiljno, pravi Matko. Evo, rekla nam je Melani kad je krenula s glumom, kad si ti krenuo, dugo godina već zapravo glumiš? Ne znam koja sezona, ovo mi je sad 7. sezona, sad ću ući u 8. sezonu. I sad mi napravi nekakvu usporedbu između prve svoje kazališne predstave koje si onako stao pred publiku i sad ove gdje si već pravi profesionalac. Pa onda sam bio uplašen, nisam se oslobodio na sceni, nisam se osjećao slobodno onako. Najbitnija je zapravo ta sloboda uloga, tekst se nauči, ali treba se osloboditi na sceni pred publikom, dati sve od sebe i to je to. No kad si se oslobodio? Kad si bacio te okove sa sebe, rekao ja glumim, nisam to ja Matko, nego taj neki vrag, bar u predstavi? Kad sam došao među ove starije glumce koji su već onda bili srednja škola, ja sam bio 8. razred, to su Elijaš, Martina Žagar, Anac Mrečnjak i oni, uz njih sam zapravo onda, kak sam njih gledao, onda sam tak i ja pokušao se što više osloboditi na sceni i tak je to teklo onda. Sad su oni već polako ljubomorni kad vide sad su nas već ovi učenici prestigli. Isto pitanje ću i vama, cure, postaviti. Evo kad su s tebe pali okovi, treme, nekakve barijere oko toga što će ljudi reći? Pa zapravo uvijek na početku je bilo dobili smo tekst i sad sad moram reći ovo i onda sad tu moram stati, sad moram tu stati, moram otići oko ovoga tamo. A sad zapravo postaje to sve improvizacija i tekst zapravo, ako se pogreši, to uopće nije bitno. I to sve prođe i mi smo u sceni koliko smo puta znali pogriješiti. To se ne primijeti, to se pređe ili se ubaci nešto novo. Tako da po tekstu se ide, ali tekst zapravo nije bitan. I na početku je, kažem tak, to sve sam bila uplašena i šta sad moram raditi. A sad zapravo sve opušteno i kuda god odeš uvijek je dobro i mislim ne može biti nešto pogrešno. I ti ćeš biti glumica kad narasteš? Pa ne znam. Dobro, Lana, evo sad tebi je najlakše, već znaš pitanja. Da. Ti si najmlađa trenutno, ali baš me zanima koliko dugo glumiš. Ovo mi je 4. sezona, znači od 2014. sam u dramskoj pričalici. Kako sam se riješila treme? Pa zahvalila bi njima. Jer gledala sam njih starije i oni su mi bili veliki prijatelji i opustili su me te treme i svega toga zato njima trebam najviše i zahvaliti. Jer da njih nije bilo, vjerovatno ne znam kako bi to ja uspjela. Rekli ste 15 puta ćete minimalno ponoviti ovu predstavu o kojoj trenutno govorimo, pa vjerujem da je jako velika razlika između one prve ili zadnje ili svaki put jedva čekate sve to iz početka krenuti? Pa svaki put je sve bolje i bolje. Prva predstava je uvijek nekako najteža jer je to ipak premijera, puno ljudi i to nas veseli dok ljudi ne mogu stati u kazalište koliko žele vidjeti našu predstavu jer to znači da smo se trudili i da stvarno žele vidjeti šta smo napravili.
Prva predstava je zasigurno najteža, sve ostalo je bolje i bolje i lakše, ali trudimo se jednako i na prvoj i na zadnjoj predstavi. Kad ste došli u tu dramsku pričaonicu i kad vas je Snježana, koju smo toliko puta već danas spomenuli, ja se nadam da nas ona gleda sad trenutno, jer i ona je bila na ovoj vrućoj stolici, što je prvo rekla? Dakle, što mora biti jedan dobar glumac? Kako ste doživjeli uopće prvi susret s tim što, evo, želite postati, čime se želite baviti, pa ono za početak barem u slobodno vrijeme? Matko? Pa, ja se ne sjećam stvarno šta je bilo, ja sam bio 3. razred. Ti si zbog neke cure došao tamo, pa te nije baš zanimalo što je. Bio sam uplašen, nisam stvarno znao, ni ne sjećam se pola toga, sjećam se kako se zvala predstava, koju sam ulogu imao, ali da se sjećam prvih dojmova, to baš i ne. Sjećam se onda poslije, ali nikad Snježana nije pretjerano pričala o glumcima, ona je sam nas učila improvizirati, zadavala nam zadatke, tražila od nas, nikad nije baš pričala o glumcima kao osobama. Pa koja je bila onda prva predstava kad je se već sjećaš? Vrećice Djeda Mraza. I što je sad kad te recimo roditelji gledaju i kad kažu sjećam se ja tih vrećica Djeda Mraza i sad, što kažu, jesi napredovao? Pa jesam. Isto pitanje, Melanie, za tebe. Dakle, kako si to za početak zamišljala kad si krenula i je li tako kao što si to zamišljala? Pa, moja prva predstava je bila Otkazani let i isto znam koju sam ulogu imala, ali Koju? Bila sam putnik iz Rusije i na početku ne znam kako sam to zamišljala, sad sam bila nekako uplašena i mislila sam da to nikad neću moći napraviti kao što su radili stariji, ali zahvaljujući njima mi smo to sve naučili i onda kak njih gledaš, onda aha, to oni rade i onda oslobodiš se da i ti nešto napraviš, jer uvijek mlađe, pored starijih, nešto strah napraviti, bojiš se šta će oni reći. Bojiš se da će biti krivo, a zapravo se treba osloboditi, a bojiš se da ćeš napraviti pogrešan pokret. Da. Ali onda kad vidiš njih kako to oni rade, onda se jednostavno opustiš. Ali sad, Snježana mi je rekla da sam jako napredovala ove 2 godine. Ali ja sam to sama vidjela jer znam da sam dok sam bila osnovna škola, ne znam, sve me nekako bilo strah napraviti to. Dobro. Lana, isto pitanje Anđelice moja. Ti uvijek dobivaš takve neke umiljete, sigurna sam, uloge. Moja je također prva predstava bila Otkazani let, ali ja nekako sam uvijek imala ljubav prema glumi, još od malih nogu. Uvijek sam mislila da sam ja ta mala glumica i u početku sam znala da ću ja dobiti neku malu ulogu jer sam tek krenula i naravno bilo je tu i straha i treme i svega, ali shvatila sam da sam napredovala kroz ove godine jer evo, kao što se vidi, sad sam jedna od glavnih uloga i zahvalna sam na tome i sretna sam i eto. Što ćeš ti, vidiš li se jednog dana, ako ništa drugo, nekakvoj sapunici na televiziji? Zasigurno. Ali razlika između filma i kazališta, naravno nećemo još o tome, vjerujem da je nekako lakše znati da se više puta može ponavljati to što moramo pokazati, tako da kazalište svakako, ako krenete tu, znači da ste već pri samom vrhu glume. Ja bih vas sad molila, znam da ovo nismo vježbali, ali nema veze, vi ste majstorica improvizacije. Ne znam ima li Matko s vama zajedničku nekakvu rolu, da možete mi svi troje pokazati što radite u ovoj sadašnjoj predstavi Odabrani o kojoj govorimo, ali vas dvije sigurna sam da imate nekakvih razgovora kako bi to bilo da Anđe i vrag nema. Evo, možete li onako malo iz prve ruke predočiti našim gledateljima kako to izgleda? Može. Ajde, neki dio. Ćemo pakao? Pa može. Kad sam te ja dobila upakao. Da. Može. Kako ti ovdje možeš izdržati? Mislim, zar je uvijek ovako? Pa nekad je i ovdje bilo nebo. Lucifer je govorio kako je ovdje stanovao takozvani Bog, no on ga je protjerao i uveo pakleni red. I što još govori? Obećao da ćemo osvojiti ostatak neba, jer stanuje taj takozvani Bog. Samo prije toga treba pridobiti one anđele.
I mene? Ako kažeš da si anđeo, onda i tebe. A jesi li ikada vidio nebo? Barem iz daljine. Ma kako bih to mogao? Tamo na vratima stoji neki Sveti Petar i nikoga ne pušta. Pa da, ali mogao si nešto malo vidjeti kroz rupicu. Ma mi se tamo ne smijemo približavati! Tamo vrebaju anđeli da nas uhvate, otmu i stave unutra. A ne bojiš se da bih te i ja mogao oteti? Ne, tebe se ne bojim. Možeš mi pokazati nebo? Mogu, naravno. Idemo. Bravo, bravo. Mislim, stvarno. I onda odete u nebo i onda ovaj vražićak postane dobar. A ovo prekrasna predstava, doista nekako jedva čekam i da ja mogu vidjeti iz prve ruke. Ono što zapravo mnoge glumce zna kroz život pratiti, to je da ih gledatelji, pogotovo kad govorimo o onima na televiziji, poistovjećuju s nekakvim ulogama koje su glumili. Evo sad baš moram pitati onda Melani, dakle sad si neki vražićak, pa imaš li sad već problema u školi, ide ovo iz pakla? Ha? Pa i nema. Ne. I nema. Mislim, lako je zlano, ona je anđel, pa sad onda proda se pod taj dobri dio života. Dobro, možda prijatelji i ovi s kojima se ja baš dosta družim, onda mi znaju to reći i ono, zezat me zato i to, ali ovako da sam nešto primijetila, drugo ne. Matko, koja je bila uloga s kojim si se baš uspio poistovjetiti i da ti je pala na pamet, pa baš sam to ja. Glumim samog sebe. U kazalištu predstavi Visoka temperatura, glavna uloga, glumio sam starijeg brata Branimira, roditelji su otišli na put, mene i mlađeg brata ostavili u stanu same, baka je trebala doći oko podneva, skuhat nam ručak, brinut se o nama i onda dolaze do problema, onda naravno tu ima puno cura, znači ono kao ja sam zaljubljen i to i te fore. Dakle, to je tvoja realnost. Da, puno i još cura, visoka temperatura kad se treba ići u školu. Da, kao ja se želim približiti jednoj curi, ona me stalno odbacuje. Onda još tu problemi sa mlađim bratom. Znači, svi su ja uglavnom pokušavam naći način da zadovoljim sebi i bratu da riješim problem, a na neki način stalno upadam u probleme. Onda su tu ulični, znači, gangsteri i to, pa onda s njima upadam u probleme i tako. I onda na kraju u stan mi provaljuju i onda završava predstava, dolazi do naglog raspleta. I još jedna uloga, to je bila na Lidranu. To je nevezano sad uz kazalište, ali isto je gluma. Glumio sam Gilada, isto tako klasični srednjoškolac, pokušava se približiti do cure. Ima bratića koja je ženskaroš, koji svaku curu osvaja, pa sam ja ljubomoran, da, i tako. Dobro, a koja je bila najteža, u kojoj se baš nikako nisi mogao ufurati? Grad bez ljubavi je to bilo, to se još sjećam, to su bile muke sa kazalištem, bilo mi je baš grozno kad sam išao i na probe i na sve, ali na kraju sam izgurao to nekako. Glumio sam dječaka, koji luta i onda smo došli ja i Jan Mađoničar u jedan grad, kao grad bez ljubavi i on se tamo zaljubio, ja mu kao pomažem, a ljubav je zabranjena u tom gradu i onda kao oni su bili zatvoreni, a ja mu pomažem da se oslobodi od zatvora, ali on je meni uzor. Ja sam kao mali dječak koji želi postati mađioničar i to mi je bila baš teška uloga i ovako. Da, zato što je tebi ljubav. Danas bi možda mogao razraditi. Sastavni dio života, a ne to, danas bi možda mogao razraditi puno bolje, ali onda sam bio uplašen. To su bili ti početci, onda poslije tog sam se nekako oslobodio i onda sve teklo kako treba. Sad kad ste vidjeli onaj koji dolaze i oni koji su odabrani, nema vam druge nego u kazalište, malo se raspitajte, pogledajte rasporede svega onog što grad Virovitica nudi ovih dana i pogledajte ovu predstavu, jer doista, evo, to su djeca na koju treba ovih dana obratiti pažnju. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala što ste nas pozvali. Dobar dan. Mi smo članice kreativne udruge Unikat iz Virovitice i pokazat ćemo vam danas jednu
evo malo predbožićno raspoloženje, pa jedan pladanj božićni, ali to naravno može biti i neki drugi motiv. Inače to je dekupaž tehnika na staklu, pa se radi malo drugačije nego dekupaž na drvenoj podlozi, zato što se u staklu sve mora raditi obrnutim redom, znači prvo ide ono što je inače zadnja faza, zato što na staklu radimo tako da ono što je ispod ide prvo. Najprije ćemo, ovo je tehnika kako zalijepiti salvetu na podlogu u većim komadima, ne u onako manjim komadićima. Znači uzmemo ljepilo za dekupaž, namažemo po cijelom tanjuru, podlozi, nije bitno u kojim smjerovima, ne predebelo, ne pretanko, ali mora pokriti cijeli tanjur. Zatim uzmemo salvet, zatim uzmemo tko želi, a ja to volim, pogotovo sad ovako pred Božić, onda se malo posuje šljokicama, jer će se onda one vidjeti prve, one će biti zapravo odozgo. Zatim uzmemo salveticu, evo ja sam izabrala nekakav motiv anđelčića, pa tako ona ne mora biti samo za Božić, može biti i cijelu godinu. Pažljivo se položi preko tanjura, uzme aluminijska folija da se ne podere i sa aluminijskom folijom dobro stisne da se ulijepi. Sada nam je motiv zaljepljen i ostavimo ga da se osuši. Nakon što se osuši, uzmemo recimo ovu turpicu za nokte i lagano se postruže po rubovima da se otkine ovaj višak koji nam je izvan. Znači imamo, to nam je prva faza. Da. Nakon prve faze još nekoliko puta pređemo, nakon što se prvi puta posušio tanjur, još nekoliko puta pređemo ljepilom istim ljepilom preko tanjura i svaki sloj u međuvremenu posušimo, a ja obično stavim bar 2 sloja u međuvremenu, zato što da nam bijela boja koja će kasnije doći ne probije kroz papir. Nakon sušenja stavlja se jedan specijalni medij koji se zove krek. Ovo je kadencijna, ali ima ih i od drugih proizvođača, nije bitno. Bitno je da piše taj krek. To je isto lak. Koji se namaže također on je malo tekući, malo više tekući. Isto tako može se u svim smjerovima. Koristi se fina, mekani kist ili četkica. Ova faza se također malo posuši. Kistovi se moraju uvijek oprati u vodi, jer kad se jedanput stvrdnu, onda su više neupotrebljivi. I nakon toga nanosimo bijelu akrilnu boju. Mi koristimo ovu najjeftiniju, inače su te boje vrlo skupe, ali koristimo ovu jeftinu, to je boja za beton. Jako je samo bitno da mora biti na bazi vode.
isključivo boje na bazi vode se raspucavaju, a sada ćete vidjeti taj efekt. Uzimamo bijelu boju i prelazimo preko cijelog tanjura tapkajući. Bitno je da se nikad ne ponavlja po istom mjestu, a efekt će biti da će se ta bijela boja raspucati. Međutim, tu je jako važno znati da ako je debeli sloj boje, pukotine će biti velike, a ako je tanki sloj boje, pukotine će biti tanjušne i to je sad znači, nešto što je po želji i po afinitetima šta želimo postići. Ovo se mora raditi brzo i ne ponavljati po istom mjestu gdje smo već prošli, jer inače se efekt gubi. To je ta faza. Nakon ovoga tanjur mora ići obavezno na sušenje i mora se dobro posušiti. Može se sušiti fenom, može se staviti na radijator ili na peć. Uglavnom mora biti dobro posušen. Nakon sušenja tanjur sa naopake strane izgleda ovako. Znači tu su se napravile te pukotinice koje sada daju jedan efekt sa prednje strane. To se sad još ne vidi, ali kad dodamo tamnu boju, a boju onda izabirem prema boju motiva. Ovdje sam sad odlučila raditi jednu onako malo tamniju smeđu, zato što će se onda lijepo vidjeti i uklopiti. To može biti i neka druga tamna boja. Bitno da je tamna boja, jer to će biti boja pukotinica koje su se stvorile sa ove strane. Tu imam jednu smeđu boju, koju sam također akrilnu boju koju sam si umiješala i već pripremila ranije. Može biti crna, zelena, ovisi o motivu. I ponovo bojamo tapkanjem. To ne radim kistom, zato što ako bi radila kistom bi se vidjeli potezi kista, a tapkanjem sa spužvicom se dobije lijepa, fina, ujednačena struktura. Ako je potrebno, može se ponoviti, ali ne odmah, nego radije raditi u 2 tanja sloja, pa se može ponoviti ponovo ako negdje još vidljivo. I sad, nakon toga, ovdje gdje su bile pukotinice, one su izašle. To je jedan dojam kao, ajde malo, vintage efekt nekakvog starinskog raspucalog, recimo ulja na platnu. Moram samo naglasiti, ruke moraju izgledati ovako. Ako ne izgledaju ovako, niste dobro radili. Nakon sušenja, nakon što je tanjur osušen, znači obojan sa druge strane, vidimo pukotine, možemo po želji, tko ne želi ne mora, možemo dodati jedan lijepi efekt snijega koji se prosuo po rubu tanjura. Inače ima toga i zakupiti, ali mi si obično, zato što je to nekakav proizvod, napravimo sami taj snijeg. A on se sastoji da se u jednakim dijelovima pomiješa drvofiks, znači ljepilo za drvo, bijela akrilna boja, griz i soda bikarbona. Još se naravno može unutra staviti malo i šljokica, ali to je. I tada uzimamo, dobije se ovako jedna bijela smjesa koja kad se osuši ostane onako. I po rubu tanjura radimo
nepravilno, kao da nam se kao da je tanjur bio zamočen u snijeg. Drugi način je da se rub malo isto ošmirgla i stavi ona past, jedna od ovih pasti, bakrena ili već boja koja odgovara, a to je po volji. I evo, naš božićni snježni tanjur je gotov, samo ga još treba osušiti i sa doljnje strane zalijepiti možda one male podloškiće zato da se ne prijanja u podlogu, jer moramo ipak znati, ovo su akrilne boje, ne smije ga se prati u vodi jer će se to sve skupa, naravno sa stražnje strane, samo treba lagano sa prednje strane prebrisati, ali to je i onako ukrasni tanjur. Već punih 30 godina pjevaju, plešu, njeguju tradicijsku kulturu našega kraja i zovu se Kulturno-umjetničko društvo Virovitica. Sve o ovoj obljetnici, ali i tradicionalnom nastupu povodom Božića znaju naši novinari Božidar Biondić i Petra Salak. Čuvaju kulturnu baštinu, njeguju narodne običaje, pjevaju i plešu. I tako već 30 godina. Kulturno-umjetničko društvo Virovitica na tradicionalnoj 25. po redu večeri folklora, pjesme i plesa svečano je proslavilo svoj rođendan. Kulturno-umjetničko društvo Virovitica djeluje već 30 godina, osnovano je 1988. godine i ove godine zaista slavimo jedan veliki jubilej od 30 godina djelovanja u čuvanju kulturne baštine, narodnih običaja, pjesme i plesa. Proslavu obljetnice obilježila je i knjiga Mala povijest Kulturno-umjetničkog društva Virovitica, ispunjena fotografijama s nastupa, novinskim izvještajima i pričama članova koje su obilježile rad društva kroz proteklih 30 godina. Napisao ju je dugogodišnji član Branko Pučić. Sama knjiga je posvećena prije svega Kulturno-umjetničkom društvu Virovitica i u njoj želimo prikazati sve naše lijepe, a i malo manje lijepe trenutke. U knjizi ćete naći povijest našega društva, u knjizi ćete naći lijepe fotografije, naći ćete lijepe radove naših društva. Ima je za pročitati, ima puno stranica i evo, nadam se da će se svidjeti kako našim članovima, tako i onima koji su ljubitelji kulturne baštine, narodnih običaja. Njihov 30-godišnji rad obilježili su i brojni nastupi, na kojima predstavljaju običaje iz mnogih krajeva Hrvatske. Predstavljamo Podravinu, Slavoniju, Baranju, Liku, splitske plesove, dakle imamo koreografije iz tih područja, tako da zaista imamo brojne nastupe kako u Hrvatskoj, tako i na inozemstvu. Osobito smo ponosni na naš nastup koji se događa uvijek početkom prosinca, večer folklora, pjesme i plesa, na kojem uz virovitičke folkloraše nastupaju i mnogi drugi. Kulturno-umjetničko društvo Crkvari, Kut Preporod i Suhopoljske kontese uz virovitičke folkloraše ove su godine predstavili tradiciju pjesme i plesa od Splita do Baranje. U proteklih 30 godina kroz Kulturno-umjetničko društvo Virovitica prošlo je 200-tinjak članova. Danas broje njih 40, a ističu kako bi voljeli pomladiti društvo. Trenutačno je u KUD-u aktivno 40 članova, dakle aktivno sudjeluju u plesu i u koreografiji.
Dobivamo stalno nove članove, naravno da bismo voljeli da ti članovi budu još i mlađi iz razdoblja osnovne škole, srednje škole, ali evo, ne možete to natjerati nekoga, dakle, ljudi se prijavljuju onda kada osjete potrebu i svidi im se to. Sve ljubitelje folklora i one koji to žele postati pozivaju na probe. Svakoga utorka od 20 sati u Virovitičkom domu kulture možete uživati u pjesmi, plesu, druženju i zabavi. Tko zna, možda se u nekome od vas krije buduća zvijezda folklora. U prvom današnjem razgovoru bili su odabrani i bili su to oni koji dolaze, glumci Virovitičkog kazališta, naravno još uvijek ne službeno glumci, a sad se mogu pohvaliti da je sa mnom kralj čaja. Dakle, same posebne osobe pomno odabrane za vas koji nas gledate i koji uživate u emisiji Lokalno. Sa mnom je direktor Spider grupe iz Pitomače, dakle to je najveći proizvođač čajeva u ovom kraju, a naravno sve ćemo o firmi reći više. Pozdravljam gospodina Denisa Nemčevića, dobro mi došli. Dobar dan, lijep pozdrav i vama. Kako sam to trebala zapravo reći, predsjednik uprave Spider grupe, ili tako? Da, formalno je točni predsjednik uprave, ali niste pogrešili ni sa ovom drugom. Sve je vrijeme. Sad, rekla sam kralj čaja, to je istina. Tako vas od milja zovu ne samo Pitomačani, već i svi s Virovitičko-podravske županije i uvjerena sam da i gledatelji koji nas gledaju diljem Hrvatske zapravo su čuli i za Spider grupu i za Denisa Nemčevića. I evo, ja vam čestitam na osvojenoj zlatnoj kuni, to je nešto najnovije što se dogodilo, međutim ona nije prva. Možda, evo, nećemo biti skromni na početku, idemo reći koje ste sve nagrade unazad par godina osvojili. Pa, kao Spider grupa, odnosno članice Jan Spider i Herbarium, redoviti su dobitnici nagrade Zlatna kuna na području Virovitičko-podravske županije, tako da se u stvari izmjenjuju na toj poziciji ovisno o mogućnostima koliko godina mogu koji biti nositelji, odnosno dobitnici. Tako da smo dobili preko 10 nagrada Zlatnih kuna, odnosno i kristalne kune kada je za to bilo red. A između ostalog, u zadnjih par godina smo dobili i osobne nagrade. Tako je moja majka, gospođa Jasna Nemčević, više puta proglašena, odnosno jedna je proglašena kao poduzetnica godine u Hrvatskoj, pa isto tako ispređena u krugu kao isto slična nagrada tog tipa. I ja sam bio proglašen unatrag par godina, tek dok sam počeo, dok sam bio još mlađi, za mladog menadžera, za najboljeg mladog menadžera u Hrvatskoj. I zatim sam bio prošle godine proglašen kao europski menadžer godine u regiji. Tako da je to nešto od ovih novih nagrada, recimo. Moramo reći, ovo carstvo gradili su roditelji. Spomenuli smo gospođu Jasnu Nemčević. Radim na tome, dragi gledatelji, da je dovedem ovdje u studio da malo onako ženske razgovore čujete kako je to bilo kad je s njezine perspektive nastajala ova firma. Sjećam se, Biomarket Vitalis, to je bila jedna zanimljiva trgovina zdrave hrane. Krenulo se tu sa bioproizvodima. Danas Spider grupa zapravo ima neke sestre firme, ili tako? Da. Zašto nekad je bio Jan Spider. Pa da, Jan Spider je u stvari prva u grupi firma, najstarija. Jan Spider je, kratko je ovo povijesti, osnovan 1990. od strane moje majke, da bi se 1996. priključio moj sada pokojni otac Nikola Nemčević i od tada smo se počeli baviti ljekovitim biljem. Kasnije smo se ustrojili kao Spider grupa pod kojom danas djeluju 5 povezanih poduzeća. To su 4 proizvodna, Biofarma, Jolta, Herbarium i Jan Spider i Spider grupa kao krovno poduzeće koje pruža usluge vođenja poslovanja svim svojim članicama. Spider grupa je danas vertikalno integrirano poduzeće koje u stvari posluje kao kroz DOE, ali kao poslovne jedinice, kao jedan poslovni proces. Tako da se Jolta DOO bavi kooperacijom na nekih 1000 hektara i otkupom samoniklih vrsta. Biofarma je vlastita plantaža na 200 hektara, isključivo organska plantaža gdje uzgajamo razne ljekovito bilje. Jan Spider je prerada ljekovitog bilja gdje godišnje preradimo sad već 1600-700 tona ljekovitog bilja. I sve to, odnosno dio prodajemo za strana tržišta, za renomirane tvornice čajeva,
a dio završava u herbarijumu koji svaj taj čaj, odnosno ljekovito bilje, finalizira i proizvodi gotov proizvod u kojem smo, evo i mogu s ponosom reći, u 2018. Završit ćemo sa 10 miliona kutija čajeva, odnosno 200 miliona filter vrećica. I kao što sam rekao, tu je onda Spider grupa koja pruža usluge vođenja poslova, prodaje, nabave, financija, računovodstva, kvalitete. Trenutno nas je u grupi oko 150 zaposlenih i evo to je možda sad trenutno stanje najbitnije u Spider grupi. Dok imamo ovu emisiju, ja lagano pijem čaj i to evo čaj od Kamilice koji je doista dosegao jednu zavidnu razinu na svim vodećim policama svih glavnih supermarketa u Hrvatskoj, je li tako? Tako je. Mogu reći da možda čak i više nego u Hrvatskoj oslanjamo se na tržište Europske unije iz razloga što nam je Hrvatska u neku ruku postala i mala. S obzirom da i jesmo, nažalost, Hrvatska kao zemlja i kao narod smo na dnu potrošnje čajeva u Europi i svijetu. Ne znam, razvijenije zemlje prosjek je oko 2 do 3 kile čak, dok je u Hrvatskoj na razini 300 grama po stanovniku na razini godine, što je dosta malo i samim time znači da su nam i nama kao tvrtki zanimljivije tržišta gdje su konzumacije čaja znatno veća. Tako da je najveći rast i razvoj Spider grupe, odnosno herbarijuma Jan Spajdera, generiran upravo u tom području u opremanju privatnih marki za vodeće retailere u Europi. Pa konkretno to su recimo pakiramo čajeve za Coop u Italiji, Aldi Francuska, Lidl Italija, Španjolska, Hofer Austrija. I isto tako upravo smo pred finalizacijom, odnosno tokom godine bi trebali finalizirati pregovore sa Sam's Clubom koji je u stvari članica Walmarta, a svi znamo da je, ili većina ljudi zna da je koji su u tom FMCG segmentu, da je Walmart broj 1 i daleko najveći retailer na svijetu. Tako da bi trebali početi pakirati baš Kamilicu za Sam's Club za područje Meksika i to je ono što nas posebno veseli, što smo konkurentni ne samo na hrvatskom, ne samo na europskom, nego na svjetskom tržištu i idućim godinama razvoj tvrtke i vidimo kroz tu nišu. Čaj je višestruko zdravo za naše zdravlje. Moram reći ovako iz svoje osobne perspektive, već mi je puno puta palo na pamet joj, pa zašto oni ne bi samo jedan mali ogranak i kave proizvode? Je li vas to već netko pita? Pa naravno, pa nije nas samo pita. Naravno, kad govorimo o navikama Hrvata i tome koliko smo zapravo manji potrošači čaja nego u ostalim zemljama. Kava je daleko popularniji piće u Hrvatskoj, pa mogu reći i u regiji. Tako da naravno da su isto vrlo komplementarni proizvodi kava i čaj, tako da nije da nismo više puta razmišljali o tome, no jednostavno odlučili smo i prije i ja, nakon što sam evo sada prije 5 godina, sada će biti gotovo 5 punih godina kako sam na čelu grupe, odlučili da ćemo u stvari biznis razvijati tako da se fokusiramo na jednu djelatnost i razvijati, a nećemo se širiti na način da ulazimo u druge biznise. Tako da smo odlučili se za specijalizaciju i biti samo u čaju. Shodno tome smo donijeli odluku i realizirali prije 2 godine, ali se sada i u stvari trajala je transakcija 2 godine do sada, akviziciju nekad Cedevita čajeva od strane Atlantic grupe, da bi napravili u stvari rebranding i sada pod Natura Vita brandom imamo isto tako i vlastiti brand čajeva koji je prisutan na tržištima Hrvatske, Bosne, Makedonije i Crne Gore. I isto tako imamo Gardenolo koji se prodaje u Hrvatskoj, u Italiji isto također. To je isključivo organski brand. No, nama sad trenutno najveći i najvažniji i ono isto što će biti značajan segment razvoja Spider grupe je baš taj Natura Vita brand. Menadžer nad menadžerima, to je bio vaš otac koji je evo uz majku koja je zapravo prva krenula u Jan Spajder i osnivanje ovakvog jednog carstva o kojem zapravo nisu ni jedno ni drugo sanjali, je sagradio to jedno carstvo. Nažalost, on nas je prerano napustio i onda, evo, moj dragi gost Denis dolazi, neću reći u probleme jer život piše romane, pa tako je i ovo jedna zanimljiva priča koju zapravo moramo ispričati našim gledateljima.
kada čovjek ima, ako se ne varam, 26 godina. 28 sam. 28 godina ste imali i kada evo, je otac vlasnik jedne prestižne firme, onda u tim godinama se lagano kreće u posao, pa se onda slobodno vrijeme možda malo nekad igraju i video igrice i slično. I misli se kako uz oca jednoga dana tamo za ne znam koliko godina, evo će se polako zajedno razvijati ono gdje možda ste sada, možda ćete biti za još nekoliko godina. Međutim, evo, vama se život okrenuo na glavačke, sjeli ste na čelo onoga što možda niste ni sanjali da ćete tako mladi. Naravno da tu ima već i neka sjeda, vjerujem vezano uz poslovne probleme, ali evo to vas je odraslo za 5 minuta, ste morali odrasti i donositi jako važne odluke, milijunske odluke, vjerujem da je uprava tu koja odlučuje svema, ali vi ste taj koji udara pečat. Evo, što se vama u životu dogodilo i kako ste se nosili s tim? Pa naravno da je to bilo za sve nas, za sve radnike i djelatnike Spider grupe, pa čak mogu reći partnere, dionike koji sudjeluju u procesima. Veliki prije svega šok, a najviše naravno za moju užu obitelj, veliki šok i izazov, pa tako volim reći da ove sjede nisu došle zbog problema, nego zbog izazova u poslovanju, jer sve su to u stvari, ako to vidimo kao problem, onda možda ne bi ni trebali se s tim baviti, odnosno ako nam predstavlja problem. Naravno da ima teških i izazovnih situacija u poslu, ali mislim da su one dobre jer nas čine jačima, čine nas iskusnima i čine nas kompetentnima da u nekim idućim izazovima donesemo dobru ili ispravnu odluku. Naravno da tako prvih dana nisam možda tako ni razmišljao, ni tako vidio sam u stvari onda to sve puno crnije. Čak sam naravno, što ja mislim i razumio, u prvim danima dok se to sve dogodilo, mislio da ne vidim izlaz, ne zbog nekih problema u poslu, nego jednostavno izgledalo mi je, nisam bio najviše u stvari naravno psihički pripremljen na takvu stvar i trebalo nam je neko vrijeme u stvari da se konsolidiramo i da ustrojimo redovi, da krenemo zajednički kao firma dalje. Naravno da je to bio vrlo izazovan trenutak jer nije bilo nikako predviđeno. Naravno, kao što ste rekli, ja sam u svojoj osobnoj viziji baš tako imao. Ja sam tu uz oca. Idemo polako. Idemo polako. On me uvodi. Stvarno mogu reći da je možda u odnosu na ostale poduzetnike, ne kažem sve, ali veliku većinu. Često sam puta bio ja razgovarao s ocem, pitao tata, zašto ja uvijek moram biti svugdje s tebom, zašto me uvijek svugdje vučeš, nikog nema mlađeg, uvijek sam samo ja, viš da drugi ne vode toliko, zašto ti me, ne Denis, moraš izmjeno, moraš sve proći, moraš sve vidjeti, nikad ne znaš što se može dogoditi, moraš biti spreman. I možda i, nažalost, ima neki šesto čulo osjećao da će doći prije njegov red, tako da me stvarno mogu reći puno živaca, vremena i truda je posvetio i meni i sestri danas poslovno odgoji da bi bili spremni na te izazove i mislim da je u stvari rezultati su pokazali da je u tome uspio. A pored toga jednaku važnost bi dao i dok me ljudi pitaju ili često u emisijama dok gostujem novinari koja je tajna uspjeha, odnosno tajna što ste uspjeli preživjeti takav veliki izazov. Jedina tajna je što je poduzeće, tvrtka koju su roditelji izgradili i nastala na zdravim i pravim temeljima, znači nastala je iz nule, nastala je stvarno, mogu reći, iz krvi, iz znoja, suza i muke i dugo godina nam je trebalo uopće da se stabiliziramo, da ju izgradimo i da ju izdignemo, ali u kasnijoj fazi ona je bila prepoznata isključivo zbog svoje konkurentnosti, kvalitete, dobrog, ispravnog proizvoda za adekvatnu cijenu i to je jedini recept i mislim, odnosno glavni razlog zašto smo mi i kasnije uspjeli nastaviti tamo u stvari gdje je naš otac stao. To bi možda onda bio i savjet za sve poduzetnike koji su se uhvatili tek posla ili koji možda planiraju krenuti u nekakve poslovne vode ili one koji možda ne posluju dobro. Dakle, kvaliteta uvijek pobjeđuje. Naravno da ste se zbog svoje mladosti suočili možda s nepovjerenjem partnera koji su tada bili dugogodišnji partneri, ja bih rekla prekaljeni vukovi u tom poslovnom svijetu gospodarstva i trebali ste steći njihovo povjerenje. Uspjeli ste u tome, evo ja vam čestitam doista u ime svih građana Virovitičko-podravske županije. Mnogi nisu vjerovali u Denisa, ali obrazovanje je tu temelj na kojem je otac radio, isto tako i
i suživot s ovim poslovnjacima među kojima ste obitavali možda ne svojom voljom? Da. Pa mogu reći da u poslovnom svijetu naravno da je možda u prvom mahu nije to bilo neko nepovjerenje, nego testiranje mene da li sam sposoban. Tako da sjećam se svojih prvih sastanaka i kod banaka u Hrvatskoj i u inozemstvu, recimo kod partnera u Njemačkoj, konkretno baš mi je se urezao jedan partner gdje smo kompletan sastanak su stvari posvetili, nismo uopće skoro pričali o nekoj idućoj sezoni, o nekim proizvodima, nego samo su htjeli razgovarati s menom da vide moju viziju, što planiram napraviti, koji će biti moji koraci, kako vidim situacije. Znači puno više su mene testirali. Isto tako je bilo možda i sa klijentima bankama, dok moram reći da možda sam osjetio da imaju vjeru u mene, da misle da mogu, ali naravno da nisu bili sigurni. Znači nije bilo, dok mogu reći, s jedne strane, to je tako ljudski, nažalost, ali u vlastitoj sredini tu sam možda imao najveće nepovjerenje ljudi i mislim da je neki nego velika većina je mislila da se nećemo uspjeti prevladati i prebaciti tako iznenadno biznis na drugu generaciju, da će to možda značiti i krah Spider grupe, no mogu reći da su mi ti takvi, ne zamjeram nikome, ali takva razmišljanja i baš ta situacija i ta klima, to mi je u to vrijeme bio daleko najveći motiv da izađem iznad toga svega i da pokažem sebi, svojim suradnicima i svima da ja to mogu. Naravno da sam se ja ponekad to isto pitanje pitao i normalno da su ljudi to pitali jer je izazov stvarno velik. Ali kažem, to mi je predstavljao najveći motiv i baš to me i održalo. I danas mi pruža isto tako energiju i gorivo da idem dalje, baš taj izazov i dokazivanje sebi i drugima da mogu i puno više. Jer u stvari dok jedanput osjetite taj, kako kažem, zavolite taj biznis, to vas i motivira i vuče vas dalje, stalno težite ka nečemu novomu, ka nekom razvoju i stvari stalno tražite neke nove izazove. Da, ide se dalje, planova je puno. Danas u ovoj pošasti odlazaka mladih iz ruralnih krajeva naše zemlje i evo u potrazi za boljim životom i pronalasku posla ljudi odlaze. Vi ste tu koji evo uskoro ćete nuditi i nova radna mjesta u našoj županiji. Da. Pa to je naravno naslonjeno, znači generiranje novih radnih mjesta na izgradnju nove tvornice. Mi smo sada prije nepuna 2 mjeseca započeli sa izgradnjom kompletno nove tvornice sa skladišnim proizvodnim kapacitetima, sa upravnom zgradom na području Rakitka, to je poslovna zona općine Pitomača u mjestu Kladare. Vrijednost investicije je preko 28 milijuna kuna, što se, znači, struktura je takva da se pola odnosi na izgradnju novih prostora, dok je ostala polovica za kupnju i nabavku novih linija koje će u konačnici i generirati otvaranje novih radnih mjesta. Mislim da malo da se dotaknemo samo te teme odlazaka mladih, mislim da mi kao poduzetnici možemo nešto napraviti, no ako nam država ne pomogne, nećemo biti u stanju puno napraviti, niti dati neku volju, želju mladima za ostanak, jer mislim da je generalno klima dosta loša, a s druge strane po pitanju primanja, naravno to je uvijek gotovo presudno kod odluke ostati ili ne. U Hrvatskoj možda plaće jesu niske, ali niske su najviše iz razloga što su prinosi i porezna opterećenja na plaće rekordna u Europskoj uniji. Znači mi kao poslodavci, evo i mi ove godine i prošle godine smo podizali plaće, ali mislim da bi ipak puno više mogla država napraviti, jer naše bruto plaće u konačnici u odnosu na neku susjedstvo i nisu male niti manje, ali su davanja na plaće daleko najveća i zato radnik u konačnici ne osjeti taj neki efekt u koliko bi trebao i koliko je zavrijedio. I mislim da to nije ispravno i nije fair ako hoćete i da bi se država hitno trebala s tim pozabaviti, izmijeniti nešto na poreznoj politici, jer u protivnom će se ovaj odljev mladi samo pogoršati i nastaviti, što će nas sve skupa dovesti probleme, jer onda više neće ko imati ni puniti taj proračun. Da, vrlo često od Europe neke stvari uzimamo koje nam odgovaraju, ali evo kad smo rekli o nametima na plaće i davanja poduzetnika, svakako se tu ne povodimo za Europom.
Ima li uopće susreta s državom, odnosno tim aparatom koji odlučuje o tome na koji će način poduzetnici živjeti, s obzirom da vi iz prve ruke možete govoriti o svim svojim problemima? Dakle, pita li vas neko za sugestije kako promijeniti porezni sustav? Pa naravno da pitaju. Mislim da je to u stvari najmanje što je mogu učiniti, da barem pitaju. Ali nažalost nema puno pomaka. Često smo svjedoci pompoznih velikih najava u medijima, ali nažalost rijetko kad se to i obistini. Sada su neke najave da bi se trebalo rasteretiti, nešto ide u tom smjeru, no to još uvijek sve nije dovoljno. To je sve u stvari sad neko gašenje požara, ali neke prave mjere nisu poduzete da bi se to dubinski i sustavno izmijenila slika i poboljšala situacija radnika u Hrvatskoj. Kad je Nikolinje, to je dakle bio imendan na vašeg pokojnog oca, onda se uvijek održi jedan zanimljiv domjenak na kraju poduzetničke godine i sažme se sve ono što se radilo tijekom godine. I ja vjerujem da smo uspjeli u ovih 20-ak minuta reći sve ono otprilike što ste rekli svim svojim poslovnim partnerima koji su bili tamo nazočni. Tako je. Kao što ste rekli, Spider Grupa redovito obilježava dan tvrtke na dan Svetoga Nikole. Logično je zašto smo izabrali upravo taj dan i trudit ćemo se i u budućnosti uvijek ga obilježiti, a obilježavamo ga iz razloga što stvarno imamo što i proslaviti i objaviti, jer iz godine u godinu bilježimo konstantan rast svih ključnih pokazatelja, pa tako ćemo i 2018. završiti sa rastom prihoda od 10%, sa rastom profitabilnosti od nekih 12-13% i upravo prvi put ćemo u 2018. sa oba dvije tvrtke, sa Herbarijom i Jan Spajderom, probiti granicu od 100 milijuna kuna, tako da bi trebali završiti na nekih 103-104 milijuna kuna, što je za nas novi rekord i opet novi izazov da ga na godinu probijemo. Eto, sve što je lijepo kratko traje, tako i ovaj razgovor, ali bio je pozitivan, u pozitivnom ozračju i tako vam želim cijele 2019. godine. Hvala što ste nam došli u gost. Hvala vama na pozivu emisiju i ovim putem bih htio zaželjeti svim žiteljima Virovitičko-podravske županije svako dobro povodom božićnih novogodišnjih blagdana. Nažalost, moramo se rastati, ali samo za ovaj put. Ponovno smo već zajedno idućega utorka, međutim, vi dalje slobodno ostanite uz program Plave televizije. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.